počinjemo treću debatu uoči referenduma o ulasku Hrvatske u Europsku uniju. Debatu, kao što znate, organizira GONG u suradnji sa T-portalom koji omogućava prijenos debate uživo na www.tportal.hr i fantastično dobra institucija Fade-in koja će napraviti skraćenu emisiju koja se može koristiti besplatno cijeloga dana. Želim vam predstaviti na početku sudionike današnje rasprave. To je Jasna Marić, stručnjakinja za europske fondove i regionalnu politiku s magisterijem iz europskih studija College of Europe iz Briža. Zatim Vedran Horvat, sociolog s magisterijem iz zaštite ljudskih prava Univerziteta u Bolonji. Roko Šikić, matematičar i informatičar, čelni čovjek udruge Volim Hrvatsku. To je pokret koji se zalaže za pokretanje javne rasprave i rasvjetljavanje istine o posljedicama mogućeg ulaska Hrvatske u Europsku uniju. I naravno, naš četvrti debatant danas je Zvonko Čapko, ekonomist, profesor na Ekonomskom fakultetu u Rijeci. Želim vam svima dobar dan. I počeli bi na isti način kao što smo počinjali dvije prethodne debate, a to sa izjašnjavanjem za ili protiv Europske unije sa jednom kratkom argumentacijom. Gospođo, izvolite. Evo, ja sam veliki zagovornik ulaska Hrvatske u EU. U ovom uvodnom dijelu bih htjela to obrazložiti možda jednim pojmom koji mi dosta nedostaje u javnoj raspravi koja se evo razbuktala zadnjih nekoliko dana i tjedana. Znači, htjela bi uvesti pojam idealizma, znači jednu emotivnu komponentu bih htjela dati. I u ovom uvodnom dijelu ću se samo osvrnuti na dvije pojave koje me recimo začuđuju. Ja sam zaista uvjerena da ovo referendumsko pitanje da, u nedjelju, da ne bi smjeli pristupiti njemu čisto pragmatično, nego da je to strateško pitanje. Znači, to nije nešto, Hrvatska na njega treba, mislim, odgovoriti hrvatski građani s jednom dozom idealizma. Jer to, taj idealizam je postojao na početku pregovora, mislim da se on potpuno izgubio. Znači, sada se govori non stop o tome koliko će Hrvatska uplatiti u proračun Europske unije, koliko ćemo izvući fondova, što točno piše u našem pristupnom ugovoru, da li će euro propasti itd. To jesu vrlo važna pitanja, ali za mene je ključna stvar ipak da Hrvatska zaista je mjesto Europske unije. Znači, ona na neki način mora se razvijeti unutar Europske unije. To je biti bio naš cilj od osamostaljenja i u zadnjih nekoliko godina u pregovorima. Moram reći da ako ostanemo na jednoj emotivnoj komponenti, jedna od najdirljivijih i možda najemotivnijih dobrodošlica koja je ipak bitna za nas je došla ne iz Brisela, nego došla iz Poljske. Svi se sjećamo vjerojatno tog spota kada je jedna spot koji je došao iz Poljske u kojem je jedna masa ljudi, razdraganih, mladih pogotovo, nama zaželjela dobrodošlicu. Tu se u biti vidjelo da i Europa koja je danas, kao što vidimo, izmučena krizom, koja je puna podjela i sumnji, da ona može biti, što ja smatram u Europskoj uniji još uvijek, jedno društvo zajedničkih vrijednosti, da može biti tu i radosti i nadanja. Jer ono što za mene predstavlja taj 22. siječanj koji je sad pred vratima, za mene je to na neki način jedna svečanost samosvijesti ove zajednice. Znači, to bi trebao biti nekakav vrhunac u tome što jedan vrhunac tih napora koje smo bili svjedoci tijekom mučnih i tih teških stvarno pregovora koje nisu ličili na jedne pregovore do sada svih zemalja članica i da je to biti jedna koncentracija dobre političke volje. Ja to tako gledam. A svjedoci smo u toj javnoj raspravi da mi izgledamo kao zemlja koja u principu najrađe bi da toga nema, znači da nas niko ne pita za taj ulazak. Ne bude toga nema, to mi se sve čini. Još ove dvije vrlo kratke stvari. Ono što me začuđuje u toj javnoj raspravi su dvije stvari. Znači, taj nekakav, to nisam ja skovala to, ali sam to pročitala i s tim se apsolutno slažem, taj neki neopuritanizam. Znači, sad se traži jedna apsolutno neporočna Europa u kojoj će ući jedna idealna Hrvatska. Mislim, uz malo ironije koju ćete me dozvoliti, od jednog od najstarijih naroda Europske unije smo sad postali jedan od najizbirljivijih naroda Europske unije. Jedan od najizbirljivijih naroda smo postali Europske unije nego općenito. Znači, prije smo bili najstari, sad smo najizbirljiviji. I druga stvar, ta pojava koja sam rekla na početku, mislim da se cijelo vrijeme EU je u krizi, ali EU je počeo biti u krizi zbog krize eura. Znači, euro nije EU, to nije jednaka stvar. Euro je uveden da bi se gospodarska suradnja, znači, na neki način olakšala, ali postoje, ta rasprava je u Europskoj uniji ipak daleko dalje dogurla nego kod nas, postoje dvije vrste eura. Južni euro i sjeverni euro, ako to tako smijem nazvati. Sjeverne zemlje nemaju problema dobro, s eurom. Možemo o tome i malo kasnije, da damo i drugim debatantima riječ. Gospodine Šikiću, za ili protiv ulaska, možemo li se na taj način uopće odnositi? Možemo i zapravo moramo, jer mi za
par dana, preko sutra imamo referendum na kojem se moramo odlučiti. Dakle, mi moramo o tome razgovarati, moramo otvoriti tu temu, ali ja ću drugačije. Moj stav je apsolutno ne i to je jasno zbog pozicije gdje sjedim, zbog bedža koji imam na sebi, ali ja bih ga danas malo drugačije gledao. Zašto ovu nedjelju odlučiti protiv? Ne mogu na ovako duga izlaganja početi ili pokušavati parirati, ali moje mišljenje je upravo suprotno. Mi se ne možemo izjašnjavati na temelju emocija. Mi se trebamo izjašnjavati na referendumu na temelju činjenica, točnih podataka, relevantnih podataka koji osim pokazivanja svega što je potpisano i koje bi posljedice bile tih potpisanih dokumenata uz jednu garanciju da je to sve, da iza tih dokumenata ne postoji apsolutno ništa što je možda sakriveno u nekakvim arhivima ili u nekakvim pravničkim trikovima tih ugovora. Dakle, jednu pravu garanciju, trebali bismo imati jednu kvalitetnu analizu što bi ulazak u Europsku uniju donio dobroga i što bi donio lošega. I to ne isključivo gospodarski, nego gledajući cijelo društvo. Tek sa takvim. A nakon toga treba provesti kvalitetnu javnu raspravu koja može onda trajati 2 mjeseca, 4 ili 6. Ali da bismo to dobili, moramo sada u nedjelju odbiti. Ja mislim da ne vjerujem da u jednoj civiliziranoj zemlji, moralnoj zemlji, zemlji koja pretendira biti zaista demokratska zemlja, mogu živjeti ljudi koji ovo ne mogu prihvatiti. Nema nikakvog razloga da mi srljamo i da to ne provedemo i nema nikakvog razloga da se ovaj referendum sada provodi, a da stvarno nije barem pomaknut kad je već došla nova vlada 3, 4 ili 6 mjeseci, ali ima način da to riješimo. Da na ovom referendumu odbijemo i da ih natjeramo da to učine. Za 6 mjeseci ponovno referendum. Gledajte, dakle, oni će sigurno provesti novi. Vi niste protiv Europske unije. Ja jesam, ja sam sada taj argument iznio. Nego ste protiv ovoga da se odlučujemo sad za ove subote. Gledajte, današnja debata će sigurno otvoriti teme zašto sam ja apsolutno protiv. Tako sam otvorio i temu. Dakle, vrlo sam se jasno izjasnio. Ali sam sada govorio zašto sad, između ostaloga, zašto svakako ovu nedjelju napisati, odlučiti protiv. Gospodine Horvat, vaš stav. Hvala. Mislim da trebamo potvrdno odgovoriti na pitanje referendumsko za nekoliko dana i to iz nekoliko razloga. Također smatram da izlazak na referendum i sam datum referenduma nije došao prerano jer proces pristupanja Europskoj uniji događa se barem 8-9 godina. I mislim da i građani Hrvatske i Hrvatska država su imali prilike i vremena otvoriti prostor za raspravu i na neki način otvoriti krucijalna pitanja koja se danas u zadnjih recimo mjesec do dva postavljaju kao jako goruća pitanja. S jedne strane bih rekao, ne bih nikako ostao nekritičan prema vladi i prema svim vladama koje su do sada participirale u tom procesu i vodile i upravljale tim procesom, te na neki način prikazivale europski projekt kao projekt elita u koje isključuje veliki broj građana. S druge strane, ne postoji nivo političke kulture u Hrvatskoj koji tim istim građanima, koji je naučio te iste građane da osvajaju prostor političke borbe i na neki način artikuliraju svoje zahtjeve koje su možda unazad nekoliko godina mogli biti protiv. Utoliko mislim da u zadnjih 100 metara trke ili hoda prema Europskoj uniji nema smisla postavljati pitanja o informiranosti građana jer su oni imali jednostavno priliku da se izbore za informiranost. Mislim da u velikoj mjeri oni nisu sami izborili tu informiranost i odgovornost je kako na vladi, tako i na nezainteresiranoj javnosti. Potvrdan odgovor zbog koji bi svakako iznio na referendumu leži u činjenici da smatram da Hrvatska danas već je u Europskoj uniji, ne samo kulturološki, simbolično, čak i kroz ljude, najvrijednije ljude, najvrijedniji ljudski kapital je već u Europskoj uniji. Također neki resursi poput bankovnog sektora su već u Europskoj uniji. To je posebna naravno debata kakvu u Europu želimo. Želimo li Europu solidarnosti ili Europu krupnog kapitala. Na to možemo kasnije se osvrnuti. No mislim da trenutno Europska unija je u svojevrsnoj krizi, u nekoj turbulenciji. Mislim da nama nije mjesto da ostanemo izvan tog procesa. Upravo u toj krizi mi možemo sudjelovati već od sutra i na neki način izboriti se zajedno sa
ostalim građanima zemalja Europske unije za drugačiju Europu. Europa vrlo često se spominje da unazad nekoliko godina Europska unija napustila svoje vrijednosti koje su bile zadane Ustavom, s čime bi se mogao i složiti. No mislim da upravo to je taj kritični trenutak u kojem se i Hrvatska kao 28. zemlja članica treba pridružiti toj borbi koja širom Europske unije postoji, znači na nivou građana, jednostavno na onaj ekonomsku supstancu koja je dugo postojala kao nekakva jezgra ideje Europskoj uniji, sad jednostavno treba iz toga se treba roditi neki europski demos. I utoliko mislim da to je prilika. Naravno, govorimo o asimetriji, o disproporcionalnoj. Hrvatska je mala zemlja i naravno broj zastupnika u Europskom parlamentu. Ili broj, ali niz takvih malih zemalja. Ali niz takvih zemalja i također je niz građana koji pokazuju nezadovoljstvo ovakvim dizajnom Europske unije. Hvala. Gospodine Čapko, koje je vaše mišljenje? Emotivno ili racionalno? I emotivno i racionalno ja sam apsolutno protiv ulaska Hrvatske u Uniju, odnosno ukrcavanja na Titanik koji tone, a onda nam naši vlastodršci žele podijeliti žličice kojima ćemo mi veslati da bismo iz tog potonuća isplivali. Zašto emotivno, zašto racionalno? Kao hrvatski branitelj ne mogu biti za ulazak u Uniju jer se ja ni moji suborci nismo borili za Europu tako kako je danas, niti za Uniju, nego borili smo se za Hrvatsku. Dakle, nakon 20 godina izlaska iz jedne države u kojoj su bili manjina od 22%, da bismo ušli u drugu državu, ponavljam državu, u kojoj ćemo biti manjina od 1%, to nama ne treba. Kasnije ću ići u detalje oko toga. Racionalno, dakle čisto kao znanstvenik, kao ekonomist, zakon brojeva je neumitan koliko god ga neki pokušali vrdati. Postavio sam dakle pred malo manje od 8 godina pitanje tadašnjem premijeru Sanaderu u Rijeci na jednoj tribini da mi kaže da li je hrvatska vlada na početku, dakle tijeka pregovora za ulazak u Uniju, izradila takozvanu komparativnu cost-benefit analizu ulaska u Europsku uniju. On mi je tada odgovorio, znate kolega, nismo izradili, ali ja sam siguran da. Ja sam ga prekinuo, rekao sam, mene vaša sigurnost ne interesira, samo činjenice. Jer grublji proračun mog tima pokazuje da ulaskom Hrvatske u Uniju Hrvatska gubi 1,7 milijardi eura svake godine. Tipičan zakon brojke kaže ovako. Članarina Hrvatske 2014. godine, ako ne daj Bože se ukrcamo na taj brod, bila bi negdje oko 4,5 milijarde kuna. Nakon toga čuli smo dakle gospođu Pusić koja kaže da, a mi možemo povući 1,05 milijardi eura iz fondova. Hrvatska danas izvlači 22 do 23% iz tih istih fondova, to je dakle oko 230 milijuna, to je dakle nešto više od trećine sredstava koje ćemo uplaćivati kao članarine. Nakon toga, naši prijatelji Poljaci su dobronamjerni, ne sumnjam u to. Međutim, Poljska je tijekom 10 godina obrazovala tisuće svojih mladih ljudi da su sposobni povlačiti sredstva iz Unije. Hrvatski obrazovni sustav, a tog odgovora tvrdim jer radimo u takvom sustavu, nije obrazovao takve kadrove. Mi nemamo školovan sustav, agencije i tako dalje, koji može izvlačiti sredstva iz Europske unije i tome nitko ne može razuvjeriti jer to su činjenice. Nakon toga, kažem, ima još dosta podataka koje ne želim zamarati, ali ćemo ih otvarati jedan po jedan. Indikativno je, rekli smo zašto zadnjih 100 metara se uključuje. Svima onima koji su protiv ulaska Hrvatske u Uniju se godinama branio pristup medijima na aktivan i pasivan način. Možemo pričati i o tome ako bude želje. Represivna vlast, bivše vlasti, znači HDZ-ove, je sustavno branila kroz određene načine mogućnost ispoljavanja određenih misli i unakažavala je određene javne akcije koje su bile poduzimane i branio se izlazak u medije. Dakle, ponavljam, 99% vremena je zadnjih par godina potrošeno da bi se reklamirao ulazak Hrvatske u Uniju. Manje od 1% je dakle, bilo argumenta iznošenja protiv ulaska. Prva stvar. Druga stvar, pitanje je, hrvatska vlada, gospođa Pusić je na tribini nedavno u Rijeci simpatično izjavila, hrvatska vlada nema svoje novce, to je novac poreznih obveznika. To je točno. Pitam vas, za onih 57% koji su u neovisnim anketama se izjašnjavaju protiv ulaska u Uniju, ko je, dakle, u naše ime, dakle, barem 50% sredstava od 120 milijuna kuna koje je vlada potrošila za reklamiranje ulaska u Uniju, raspodijelio pravično na obje strane. Završno pitanje. Ne vjerujem da hrvatska vlada nije izradila studiju ulaska, ako je već cost-benefit analizu. Pitanje je zašto javnosti nisu predstavljeni podaci koji kazuju što nas čeka kad uđemo. Znači ne ove floskule, nego brojke koje kažu ako uđemo imamo ovo, ako uđemo imamo ovo. Zašto? Ja vjerujem dakle, da je njihova studija pokazala
da gubimo i zbog toga se ta istina skriva od naroda. Gospođo Marić, imate li vi šta reći na to vezano i uz fondove i uz gubitke Hrvatske ako uđe u Evropsku uniju? Ja sam bila prisutna kada su te zemlje ulazile u Briselu sa svojim kolegama, tad sam završila magisterij. Poljski poljoprivrednici su upravo bili, znači, protiv ulaska u Evropsku uniju, znači bilo ih je, to je kod njih velika sila, 4,5 miliona. Znači, koliko je nas Hrvata, toliko je poljskih poljoprivrednika. Oni su bili čak, jako su bili protiv, bili su na ulicama. Danas, znači 8 godina kasnije, Poljska nikako ne može biti primjer, loš primjer ulaska u Europsku uniju, nego samo dobar primjer. Znači, ta jedna dio populacije koje, ajmo reći, se često puta boji promjena, je najviše dobio u Europskoj uniji. Znači, to je moj nekakav stav. Druga stvar, kad vi kažete da naš obrazovni sustav nema stručnjaka koji mogu povlačiti fondove, ja se s tim ne slažem. Mislim, ja, kako sam ja upravo u tim krugovima koje se bavim i s ljudima koji pišu projekte i tako dalje, mislim da naš obrazovni sustav je dosta iznjedrio ljudi koji se znaju s tim baviti. Druga stvar je što mi u ovom predpristupnom razdoblju nemamo, još uvijek nema dovoljno novca. Znači, kad uđemo u Europsku uniju, tih će novaca biti puno više, ali naravno, ima jedna stvar. Ti novci se moraju povlačiti projektima, što je u Hrvatskoj često puta problem. Znači, nema više samo poticaja kroz državni proračun, nego kroz projekte. Mislim da se mi upravo zbog toga, ali to je budućnost svih, znači to drugačije ne ide, mislim da upravo zbog toga je bit da se oslanjamo na one koji su u tome, recimo, produktivniji. Mi, dakle, pričamo o dva nivoa problema. Jedan problem je Europska unija kao Europska unija, a drugi je pristupanje Hrvatskoj Europskoj uniji. Znači, Europska unija je sama za sebe problem, zato što je u određenom privirenjima, recesiji itd. To je prva priča. Ja sad ne idem na one stvari jer ko bi neki možda radikalni ljudi išli, pa ona se odrekla kršćanskih temelja. To je sada, pustimo sad taj dio priče, to je nebitno. Govorim o drugom segmentu. Dakle, priča je sljedeća. Europska unija nije samo Švedska, nije samo Njemačka, nije samo Poljska. Europska unija je i Portugal, i Grčka, Italija, i Mađarska, i Rumunjska. I Estonija. I Estonija. Dakle, postavljam sljedeće pitanje. Mi prvo trebamo pogledati strukturu našeg gospodarstva. Naše gospodarstvo po svojoj strukturi je najsličnije Grčkom. Baziranje na turizam, na promet, odricanje od industrije, dakle svjesno uništavanje industrije, prebacivanje bankarskog sektora strancima itd. Dakle, pitanje, ako nam poučak Grčke nije dovoljan, onda jednostavno ne znamo o čemu govorimo. Dakle, po mom mišljenju, ne samo po mom mišljenju, radi se o tome da je guranje Hrvatske u Europsku uniju, ovo nasilno, nasilničko, manijakalno guranje kojem smo svjedoci već godinama, jednostavno alibi za nesposobnost hrvatske političke elite da ovu zemlju vodi samostalno. Da je samostalno uredi, da samostalno riješi korupciju, jer bez obzira što je vlada prošla malo, zagrebala po korupciji. Italija, danas budemo realni, Italija je dalje korumpirana. Bugarska je strašno korumpirana zemlja, a u Uniji su. Ako oni očekuju da će ulaskom u Uniju nestati korupcija, to su priče za malu djecu. Bugarska je danas korumpiranija od Hrvatske još uvijek. Dobro, ali Bugarska i Rumunjska su zaustavljene u tom nekom svome razvoju. Upravo radi toga. Članice su Unije. Apsolutno. To znači da bi nama i dalje bila najbolja alternativa da stojimo izvan toga. Ne. Ostanemo izvan Unije. Alternativa Hrvatske jest sposobna vlast, sposobna da pokrene ovu zemlju, da privuče investicije, da posloži fiskalnu politiku koja je nesređena. Jer ako je smisao fiskalne politike povećati PDV na 25, na 55%, to može raditi beba od 3 godine. Znači, smisao je srediti zemlju, napraviti porezne oaze, privući određeni kapital. Postoje kapital iz 3 izvora o kome sad nema vremena pričati. Dakle, jednostavno... Znate šta, probajmo biti malo koncizni. Tko je nama branio da to do sad napravimo? Porezne oaze, da smo efikasniji u gospodarstvu? Nije stvar braniti. Prva stvar je znati, druga stvar je htjeti. Znači, imamo ljude koji ne znaju. Dakle, ili znati ili htjeti. Dakle, ili znaju pa ne žele, pa su pokvareni, ili ne znaju, pa su glupi i nesposobni. Onda nemaju šta htjeti. Znači, ili su nesposobni ili su pokvareni. Na kraju samo hoću reći da su strane banke već jesu u Hrvatskoj. Znate vjerovatno da je jako visok postotak vlasništva na stranim bankama u Hrvatskoj. One već jesu ovdje i Hrvatska može bolje zaštititi svoje interese ako je u Europskoj uniji i ako vrijede regulativa Europske unije. To niko ne idealizira Europsku uniju i svi znaju da je problem u tome da financijski interesi upravljaju Europskom unijom i to želimo promijeniti. Zato moramo biti unutra da bi mogli to mijenjati. Izvolite. Kratko jasno. Hrvatski
hrvatski dio vijeća od te plaćene zvala Europska unija je 1%. 1% ne može utjecati kad se odluke donose s 55 ili 65%, još se ukida pravo veta. Dakle, jednostavno, to ali su ukida se Europski parlament i pravo veta se ne ukida. Ne ukida, mislim to znači. Ne, pa 1% ljudi može. To je isto kao priča o Jugoslaviji sa 22% nismo ništa mijenjali, gdje ćemo mijenjati tamo s 1%. Samo za banke. Gledajte, meni je ovaj žao iz jednostavnog razloga što kad govorimo o Europskoj uniji ima niz tih elemenata o kojima se može razgovarati i koji su nama bitni, odnosno bit će nam bitni uvijek bez obzira na rezultate referenduma koji će se održati u nedjelju. Mi smo se previše koncentrirali na ono što čini nam se svima kao da je start. Nismo bili informirani iz ovih i onih razloga. Osudili smo političke elite da nisu dovoljno se angažirale da pojasne, odnosno da pruže mogućnost ljudima da više saznaju. Odluka na referendumu je odluka koja je demokratski donijeta i svi ju trebamo poštivati onda. Ja vam zahvaljujem vama koji ste sudjelovali u današnjoj raspravi i molim vas sve da iziđete na referendum jer je to demokracija. Bez obzira na koji način ćete odgovoriti na pitanje referenduma. Zahvaljujem vam svima.